Kada se govori o uzgoju rajčica, mnogi dalje vjeruju da je jedini ispravan put one kroz zatvorene prostore, umjetnu rasvjetu i stalnu kontrolu temperature. No priroda svakog proljeća iznova pokazuje da biljke ne trebaju idealne uvjete da bi uspjele. Upravo zato sve više vrtlara otkriva iznenađujuće učinkovitu metodu. Jesensku sjetvu rajčica na otvorenom, bez ikakvog zaštitnog prostora. Iako se na prvi pogled čini neobično, ova metoda se temelji na prirodnom odabiru i otpornosti, stvarajući snažne biljke i raniji urod. Kod ove vrste sadnje sjeme se raspršuje u tlo krajem jeseni, u vrijeme kada se dani skraćuju, noći zahlađuju, a zemljište postaje tvrđe. Mnogi bi rekli da je to prekasno, ali upravo hladno razdoblje ima ključnu ulogu. Tijekom zime sjeme miruje pod snijegom, kišom i mrazom, ali upravo ti uvjeti prolaze kroz proces stratifikacije, prirodnog očvršćavanja sjemena koje potiče kasnije snažnije klijanje. Sve se odvija potpuno bez ljudske intervencije, jer sjeme čeka točno one uvjete koje mu priroda sama nametne. U proljeće, čim sunce malo zagrije površinski sloj zemlje, bude se samo one sjemenke koje su dovoljno jake da prežive hladno razdoblje. Zato biljke koje izrastu ovim načinom obično imaju čvršće stabiljke, tamnije listove i jači korijenov sustav. Ne prolaze kroz stres presađivanja, niti se postupno privikavaju na vanjske uvjete, jer su u njima rasle od prvog dana. Zbog toga brže napreduju, rjeđe obolijevaju i često rode ranije nego klasične sadnice iz plastenika. Za ovu metodu preporučuje se koristiti sorte rajčica koje su prirodno izdržljivije i dobro podnose promjene temperature. Najbolji izbor su stare sorte koje se lako razmnožavaju i omogućuju svakogodišnje skupljanje vlastnog sjemena. Mjesto za sjetvu treba biti sunčano i blago povišeno kako se voda ne bi zadržavala predugo. U jesen se preporučuje dodati tanak sloj komposta i lagano poravnati gredicu. Kad temperature padnu ispod nule, sjeme se posije i prekrije slojem suhog lišća, sjena ili slame. Ti materijali služe kao prirodna zaštita, ali i kao kasniji humus koji hrani mlade biljke. U proljeće se zaštitni sloj ukloni kako bi se tlo brže zagrijalo, a mlade biljčice dobile izvor svjetla. Mnogi vrtlari primjećuju da su sadnice koje niknu ovim putem često lagano ljubičaste pri dnu. To nije znak problema, nego dokaz da su izložene hladnoći i da razvijaju snažan obrambeni sustav. Kako temperature rastu, biljke ubrzano ojačaju i pretvaraju se u guste grmove s obiljem cvjetova i plodova. Osim ranijeg dozrijevanja često imaju i intenzivniji okus, jer sporiji rast na nižim temperaturama potiče razvoj prirodnih šećera. Ono što ovu metodu čini posebno zanimljivo jest jednostavnost. Nema presađivanja, zalijevanja u rano proljeće, širenja rasvjetnih lampi ni muke sa prenježnim sadnicama. Biljke se same razvijaju u ritmu prirode bez forsiranja. Ovaj način sadnje također smanjuje rizik od bolesti koje se inače prenose u zatvorenim prostorima, a gredice zahtijevaju znatno manje brige. Ovakav pristup pokazuje da se mnoge vrtlase prakse mogu olakšati kada se prirodi pusti da odradi svoj dio posla. Jesenska sjetva rajčica nije samo praktična i jednostavna, nego i dokaz da se najotpornije i najkvalitetnije biljke često razvijaju upravo tamo gdje im čovjek najmanje smeta.